Nikada ne možete pronaći pravi ključ pored svog tog alata. Sada postoji rješenje koje se prilagođava svim veličinama i potrebama. Ne možete otpustiti one teško istrošene šrafove. Imamo rješenje za to. Imate vodoinstalaterskih problema koje ne možete rešiti jer nemate pravi alat. Pogledajte kako lako možete napraviti popravke sa samo jednim jednostavnim pokretom ruke. Predstavljamo vam univerzalne ključeve. Inovativni sistem koji se sastoji od dva univerzalna ključa koji se prilagođavaju svim vašim potrebama. Pomoću njih možete zategnuti kako standardne šrafove, tako i one teže dostupne. Univerzalni ključevi su savršeni sistem za zatezanje i otpuštanje različitih vrsta šrafova i matica svih veličina u rasponu od 8 do 32 mm. Jednostavno, a tako efikasno. Neverovatno! Za sve što možete uraditi sa univerzalnim ključevima, morali biste da kupite ceo komplet ključeva različitih veličina i mera i potrošiti puno novca. I morali biste ih nositi sa sobom gde god da idete. A to može biti teško. Sa univerzalnim ključevima to nije potrebno. Trebaće vam samo dva lagana univerzalna ključa koji će se savršeno uklopiti u vaš radni pojas. Tehnologija univerzalnih ključeva temelji se na usmeravanju pritiska na tri ključna područja u isto vreme, omogućavajući vrlo čvrsto, sigurno i stabilno držanje. Mali univerzalni ključ sa dve glave savršen je za veličine od 8 do 14 mm. Srednja glava prilagođava se savršeno veličinama u rasponu od 16 do 22 mm, a veliki ključ se može koristiti na šrafovima od 24 mm do vrlo velikih šrafova od čak 32 mm. Tajna je u tehnologiji zahvata, koji se automatski prilagođava veličini i obliku matica i šrafova, bez obzira na to jesu li okrugli, šestougaoni, kockasti ili se radi o cevima. I bez obzira kakve šrafove koristili, univerzalni ključevi se prilagođavaju svemu. Možete ga koristiti kao Gedora ključ, pomeranjem ručice napred-nazad više puta i obavit će posao bez imalo napora. Ako je šraf istrošen i nijedan drugi ključ ga ne može otpustiti, rešenje su univerzalni ključevi. Bićete zadivljeni kako sa lakoćom možete zategnuti ili otpustiti istrošeni šraf. Obuhvatanje cevi običnim ključem može biti vrlo teško jer ga morate stalno prilagođavati i nikad ne možete sasvim pravilno uhvatiti cev. Ali sa univerzalnim ključevima je jednostavno jer se prilagođavaju cevima. Univerzalni ključevi su idealan alat za uobičajene poslove održavanja i vodoinstalaterske radove. Možete zategnuti maticu na slavini, propuštajući ventile i zaustaviti to problematično curenje iz radijatora. A za one osjetljivije delove stavite komad gume ili kože kako bi se izbegle bilo kakve ogrebotine. To je savršen alat za obavljanje svih vrsta mehaničkih popravki. Možete podesiti ogledalo na motociklu i zategnuti labave šrafove na akumulatoru vozila. Koliko puta niste imali pravu veličinu ključa? To se neće dogoditi sa univerzalnim ključem, jer se automatski prilagođava bilo kojoj veličini. Univerzalni ključ je savršen alat za upotrebu na teško dostupnim mestima. Vidjet ćete kako se alat automatski prilagođava šrafu. Sa samo dva univerzalna ključa bit ćete u mogućnosti da uradite sve poslove za koje vam je ranije bio potreban sav ovaj alat. Pogledajte kako se samopodešavajuća glava savršeno prilagođava matici. Okrenite ključ u smeru kazaljke na satu da zategnete matice i šrafove, a u obrnutom smeru kako biste ih otpustili. Možete koristiti oba ključa u isto vreme za vodoinstalaterske radove. Ako ne možete odvrnuti čep, upotrebite univerzalni ključ. Treba da zamenite pedalu na biciklu. Alat koji vam je potreban je univerzalni ključ. Želite da podesite točkove na vašem skateboardu? Potreban vam je univerzalni ključ. Ako vam tuš kaplje i ne znate kako da ga popravite, rešenje je univerzalni ključ. Ako vam curi topla voda, popravite to sa univerzalnim ključem. Ovo je najsvestraniji alat za poslove u dvorištu. Pogledajte kako lako obavlja stolarske radove, kao što je nameštanje noge kabineta ili sastavljanje drvenih polica. Također je idealan za obavljanje svih vrsta mehaničkih popravki. Možete ga koristiti za jednostavno zatezanje bez imalo napora. Sa univerzalnim ključem moći ćete da zategnete i otpustite sve vrste šrafova i matica, bez obzira na veličinu, jer se ovi ključevi automatski prilagođavaju. Tako je jednostavno. Zaboravite sav taj alat i uštedite novac hrvatski prostor sa univerzalnim ključevima. Pozovite odmah i univerzalni ključevi vas neće koštati ni približno koliko bi koštali svi drugi alati zajedno. Biće vaši po neverovatnoj ceni koju ćete videti na ekranu. Ali to nije sve. Raspitajte se kod naših operatera i za ovaj višenamenski pojas, da vam univerzalni ključevi uvek budu pri ruci. Pozovite odmah. Naši operateri očekuju vaš poziv. Ali ni to nije sve. Kada pozovete radi univerzalnih ključeva, dodatno se raspitajte i za kutiju za alat sa više od 300 delova, uključujući set od ukupno 18 burgija, 6 burgija za metal koje mogu izbušiti i najčvršće metale, 6 burgija za beton koje su jednako korisne za kamen kao i za staklo i 6 burgija za drvo, za sve tipove drvenih površina. Ovakav set košta puno, ali može biti vaš po ceni koju ćete videti na ekranu. Ali sačekajte, ako pozovete odmah, u okviru ove jedinstvene TV ponude, možete poručiti i 2 seta univerzalnih ključeva po promotivnoj ceni. Ne propustite priliku i ne čekajte više. Poručite univerzalne ključeve po ceni koju vidite na ekranu. Pozovite odmah.